Sve ćemo nastaviti u istom stilu, to jest vidjet ćemo kako se iz naših osnovnih jednadžbi mogu dobiti osnovna svojstva. Sad više ne samih atoma, nego atoma vezanih u molekule. No i dalje važi Schrödingerova jednadžba. Rekli smo da ćemo formirati Hamiltonian za Schrödingerovu jednadžbu, čije će svojstvene vrijednosti biti energijski nivoi za elektrone, koji nam onda daju strukturu atoma, ali i molekula. Sad ćemo vidjeti neke nove osnovne pojmove koje proizlaze iz kombinacije ovih starih. Mi smo vidjeli da kada računamo distribuciju vjerojatnosti elektrona unutar njihovih ljusaka, dakle unutar atoma, da onda kao rješenja ovih jednadžbi, prethodne Schrödingerove jednadžbe, daju smjerove u kojima možemo postići najveću gustoću elektronskog oblaka kod kombinacija pojedinih atoma sa drugim atomima. Vidite, dakle, u ovim smjerovima će postojati vjerojatnost ostvarivanja kovalentnih veza veća nego u drugim. I sad ćemo vidjeti kako to možemo učiniti. Kad smo gledali osnovna rješenja za radijalnu valnu funkciju, to je ova skroz dolje, onda smo dobili nekoliko osnovnih vrijednosti koje ćemo sada kombinirati, odabrat ćemo one najosnovnije, da bismo vidjeli kako se ponašaju elektroni koji dijele dva protona u vodiku. Mi smo vidjeli da u vodiku osnovno stanje kao rješenje ove radijalne valne funkcije najniže je dano ovakvim izrazom. Kako smo to vidjeli? Pa jednostavno sam ja prošli puta pokazao ovaj slajd za distribuciju vjerojatnosti. Međutim, kad mi rješavamo radijalnu valnu funkciju, mi ćemo dobiti ovakva rješenja koja onda daju ovu distribuciju. Sad, ja mislim da je dobro da mi vidimo kako se to konkretno događa. I zato ću izračunati ovu najosnovniju funkciju uz Borov radijus. Dakle, ono što mi možemo s obzirom na ovo naše rješenje napraviti, to je prikazati ovu funkciju kao funkciju od R. Dakle, kao prvo, mi ćemo sada to prikazati ovako kako je. Z je jednako 1 kroz A0. A0 je 53 pikometra, dakle 53 puta 10 na minus 12. Ovaj ρ ovdje ćemo odmah uvrstiti. Mi sada hoćemo vidjeti unutar najjednostavnijeg atoma vodika kako je distribuiran elektron. Drugim riječima, mi trebamo odrediti valnu funkciju vjerojatnosti da ćemo na nekim mjestima naći taj elektron. Valna funkcija će ovisiti o radijus vektoru i radijus vektor će biti naša nepoznanica, to jest varijabla. Opet Z je 1 jer imamo samo jedan proton, a R će biti naša varijabla. N će biti 1 i A0 će opet biti 53 puta 10 na minus 12. Sada trebamo vidjeti na koji način ćemo prikazati ovakvu funkciju. Ovakva funkcija je ovisna o području prikaza intenzivno zbog toga jer su vrijednosti vrlo male, 10 na minus 12. Dakle, ja ću prikazati to u rasponu od 0 do recimo 100 puta 10 na minus 12. I sad vi vidite, mi ćemo dobiti jednu ovakvu funkciju koja nema vidljivi maksimum. I ono što mi ovdje u prikazu vidimo na našoj ordinati, to je umnožak između R-a i funkcije. I to je de facto valna funkcija za ovu našu radijalnu jednadžbu. I vi vidite da je valna funkcija umnožak između R-a i malog R-a. To je esencijalno kod prepoznavanja valne funkcije, kakvog je tipa valna funkcija, kako ovisi o kojim varijablama. Sada, ako pređemo, na primjer, na drugu moguću ljusku, dakle N je 2, sa angularnim momentom 0, trebali bismo dobiti dva maksimuma. To imamo ovdje navedeno, pri čemu se naša druga funkcija razlikuje od prve u nekoliko elemenata.
Kao što vidimo, mi umjesto samo dva u prethodnoj funkciji, imamo 2 kroz 2 druga korijena iz 2. Također, ovu zagradu množi 2 minus, ovdje trebamo još staviti 2, samo malo, ne. Ovdje trebamo staviti još 2 jer je kroz, rok kroz 2. Okay. I ja od vas očekujem podršku, da vidim da se negdje ne zabunim. Mislim da je to to, zar ne? Broj 2, ovdje mora biti još 2. Ok, dobro, molim. Gdje? Tu? 2 kroz 2, ne? Gdje ste mislili? Aha, tako je. Sad, što ste mislili? Tu? Aha, 1 kroz. To ste mislili, ne? Da. Ok, hvala. Dobro. I sad bismo trebali dobiti 2. Samo malo. Tako je. Dobro je, ovo je znači negdje oko 500. Ja sam sad primijenio ovdje jedan pristup. To jest, svi studenti učestvuju nastojen pronaći ovu, onu mogućnost i tako dalje, a ne misle da je to sad vrijeme off. Ja sam namjerno to tako napravio zbog toga jer sam ja rekao da ću na kraju raditi s vama načinom više kako se inače rješava, kako vi trebate pristupati problemima i tako dalje. To je jedan od primjera. Trebamo postaviti jednu jednadžbu, uvrstiti u program da vidimo rješenja, grafički prikaz i onda treba vidjeti sa detalje gdje sam se ja zabunio, nisam, kako to treba uvrstiti, u čemu je problem, ne? Dakle, vidite, kada dobijemo ovakvu funkciju, onda se ovdje vidi minimum. Da je tu zaista minimum, to je negdje 400. I ako ga odrežemo ovdje na 200, vidite, to znači ovdje postoji minimum. I sad vi vidite koliko su osjetljiva takva računanja, pogotovo zato što vi u svojim programima dobivate vrijednosti koje su automatski proračunate i ovise međusobno o odnosima vrijednosti. I ako ne znate zapravo što radite i što trebate očekivati, onda ćete vi, na primjer, ovakvu funkciju koja ovdje nema 200 nego 0, proglasiti kao funkciju sa jednim maksimumom, što će vam dati potpuno pogrešne rezultate. E sad, kad mi promatramo samu funkciju, valno ona izgleda ovako. Ovo je valna funkcija vjerojatnosti. I to znači, to je naš psi. Da bismo dobili distribuciju vjerojatnosti, to jest vjerojatnost samu, trebamo uzeti psi na kvadrat u našem slučaju, budući da je ovo realna funkcija. I kad to napravimo, dobit ćemo upravo onu distribuciju koju smo vidjeli na ovom slajdu. Ne? Za n je 2 ili 0. Sada kada mi hoćemo napraviti izračunavanje za molekulu, mi ćemo koristiti ta dva rješenja utoliko što ćemo reći da će funkcija koja će opisivati jedan elektron u molekuli vodika. Mi ćemo promatrati molekulu koja se sastoji od 2 protona, 2 vodika, ali sa samo jednim elektronom. Drugim riječima, mi ćemo promatrati molekulu H2+, da bismo vidjeli kako se elektron ponaša u takvoj molekuli. I sad mi vidimo da kad promatramo odvojeno cijeli sistem, onda imamo potencijalnu energiju koja ima neku vrijednost po kojoj elektron ima najveću vjerojatnost da bude u prvoj ljusci, s obzirom na svaki od tih protona. Kada mi promatramo kombinaciju, valna funkcija koju smo malo prije gledali i probali je rekonstruirati je dobro definirana za elektron u blizini prvog protona i za taj isti elektron u blizini drugog elektrona. Sada, kako mi možemo kombinirati dvije valne funkcije? Pa rješenje mora biti linearno. Drugim riječima, mi možemo imati kao rješenje naše jednadžbe samo ili zbroj ili razliku te dvije funkcije u prvom koraku. Dakle, kad jednostavno promatramo
njihovu kombinaciju. Poslije ćemo vidjeti, mi ćemo morati još dodati neke detalje, ali u prvom koraku to je ili zbroj ili razlika ove dvije funkcije. Mi smo imali Schrödingerovu jednadžbu, potencijalna energija ovdje će nam dati određenu kompliciraniju valnu funkciju, ali u prvom trenutku mi ćemo se zadovoljiti sa ove dvije valne funkcije koje su rješenje za elektron u prvoj ljusci u atomu vodika, iako se ovdje radi o molekuli. I sad ćemo promatrati kako je strukturirana ta valna funkcija i kako je strukturirana vjerojatnost nalaženja elektrona u molekuli vodika. Vjerojatnost nalaženja elektrona se dobiva množenjem funkcije sa svojom konjugiranom vrijednošću i kada to napravimo, onda ćemo vidjeti da ćemo za simetričnu valnu funkciju dobiti raspodjelu vjerojatnosti koja će otprilike pratiti distribuciju prikazanu ovdje za zbroj pojedinih rješenja, a za antisimetričnu funkciju ćemo dobiti distribuciju vjerojatnosti koja neće dati stabilno rješenje s obzirom na protone. Ovo je za simetričnu valnu funkciju, ovo je za antisimetričnu. Prima, to je fizikalno objašnjenje ovakve distribucije vjerojatnosti nalaženja elektrona u našoj molekuli je takvo da je ovdje visoka vjerojatnost nalaženja elektrona između dva protona, dok je ovdje vjerojatnost nalaženja elektrona između dva protona nula, to jest ova molekula uopće nije stabilna, ne može biti. Molekule će se sastojati od isključivo simetričnih rješenja i simetrične valne funkcije će biti osnova objašnjenja kovalentne veze. Gustoća vjerojatnosti je ovdje prikazana koja očigledno pokazuje da je dominantna struktura ona za simetričnu valnu funkciju. I kad pogledamo ovu našu stabilnu molekulu, vidimo da je velika vjerojatnost da će se elektron nalaziti upravo između ove dvije točke koje označavaju položaj protona. Dakle, ono što smo mi de facto dobili, to je da su ove potencijalne energije za elektron kod odvojenih protona, dakle prije nego što je formirana molekula, takve da imaju minimum kod samog protona. Što to znači? Najjače vezanje je oko samog protona u prvoj ljusci elektronskoj oko protona. Tu treba imati na umu da je to radijalna funkcija i da njen maksimum ovdje znači maksimum za ljusku na određenoj udaljenosti od protona u svim smjerovima. I sad kad se formira molekula, to onda znači da ćemo ovdje dobiti jednu potencijalnu barijeru između dva protona i tu potencijalnu barijeru u principu u klasičnoj fizici elektron ne bi mogao svladati. No u kvantnoj fizici to se svodi na tuneliranje između te dvije, kažemo, potencijalne jame. U ovom slučaju ćemo ovdje imati potencijalnu jamu i ovdje potencijalnu jamu, dakle dublju energiju, jače vezivanje, ali svejedno će elektron moći prelaziti iz jednog dijela u drugi, to jest iz jedne potencijalne jame u drugu. To stalno treba imati na umu da mi cijelo vrijeme promatramo H2+, to jest vodikovu molekulu sa jednim elektronom. Dakle, elektron dijeli ta dva protona i, da tako kažemo, prelazi iz jedne potencijalne jame u drugu, kao što je ovdje prikazano. To nije slučaj sa antisimetričnim rješenjem, ali je sa simetričnim i to možemo ovako prikazati kao razliku između klasičnog i kvantnog pristupa. Naime, ako kuglica krene opet u energetsku potencijalnu jamu sa višeg nivoa, ona će preći na drugu stranu, ali ako ide u suprotnom smjeru, neće. U ovom slučaju klasično ne može preći barijeru, dok kvantno čestice tuneliraju kroz barijeru i prelaze, tako da to možemo slikovito prikazati ovako kao razliku između kvantnog i klasičnog slučaja za tunel efekt. Još ćemo se vratiti na to u praktičnijem kontekstu, ali to ćemo vidjeti nakon pauze.